Hvala Isuse Marijam, dobar dan, dobrodošli u radosnu vijest Slavonsko-brodske televizije. Dan je Gospodnji, 32. nedjelja kroz godinu. Božja riječ nas ove nedjelje potiče da budemo budni jer ne znamo ni dana ni časa kada će Gospodin naš doći. Ili drugim riječima, kada nam je s ovozemaljskoga prijeći u vječni život, u Božje kraljevstvo. Naš je gost župnik iz župe rođenja Blažene Djevice Marije iz Višnjevca pokraj Osijeka. Velečasni Dejan Bubalo. Hvala Isuse Marija. Dobro nam došli, župniče. Uvijek je hvaljen. Hvala lijepo na pozivu i lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Evo, hvala što ste nam došli. Kako rekoh u uvodu, evo, zanimljivo evanđelje je zapravo znakovito. Dani nakon svih svetih i dušnog dana potiče na sve na razmišljanje o smrti i o prolaznosti ovozemaljskog života. Za nas žive na zemlji vrijedi poziv Gospodinove opomene koju čitamo u evanđelju za ovu 32. nedjelju. Bdite dakle jer ne znate dana ni časa kada Gospodin dolazi. Značenje bdjenja počesto zbunjuje. Što znači biti budan? Dakle, kako nas se bliži kraj crkvene godine, a i građanske godine, tako nas i misna, odnosno nedjeljna čitanja, upućuju o našoj prolaznosti, ali i o našem susretu s Bogom. Mm-hmm. Da bi se mi susreli s Bogom kao vjernici, više nam je puta kroz sveta evanđelja Isus znao dati svoje određene poruke, upute, primjere, kako da ga dočekamo. I ono što nam svima upućuje jest zajednička riječ, dakle, i svojim apostolima, i svojim učenicima, i nama danas, jest bdijte, budite budni, budite pripravni, tako dalje. Uh-huh. To je staroslavenska riječ, dakle, biti budan, bdjeti, i čak je povezana, recimo, i s badnjakom. Uh-huh. A biti budan, odnosno bdjeti, znači gledati stvari iz neke druge perspektive. Recimo, majka bdije nad kolijevkom, pazi nad svojim novorođenčetom. Kvočka bdije nad pilićima. Zamislimo samo jednog lovca na proplanku, dakle, koji je u čeki i on, dakle, osmatra oko sebe hoće li mu se lovina, dakle, ono što traži, približiti, i da bi on to mogao, dakle, doskočiti, odnosno ispuniti ono zbog čega je, dakle, na čeki, dakle, nešto čekati, dakle, biti budan. Što se tiče samog evanđelja, ono i završava riječima budni budite, budite pripravni u svako vrijeme. Da bi razumjeli ovo današnje evanđelje koje govori o pet mudrih i pet ludih djevica, moramo prije svega se vratiti 2000 godina i više u Izrael i rastumačiti najprije taj događaj svadbe. Isus je kao primjer svoga dolaska uzeo svadbu. Svadba je svugdje na svijetu radostan događaj, pa tako i kod Židova. Samo kod njih je bio specifičan zbog toga što su mladenka i mladoženja na dva različita mjesta. On je kod svoje kuće, mladenka je kod svoje kuće, dakle nevjesta. Uh-huh. E sad, ona čeka mladoženju, kada će k njoj doći. Kod Židova je svadba trajala čak i po 7 dana. Mladoženja je mogao doći prvoga dana u podne, a mogao je doći 7. dana u ponoć. I tu je bila sva ta dramaturgija tog židovskog običaja, vjenčanja. Mladenka je dakle kod kuće i ona je u sebe izabrala određeno društvo svojih prijateljica, druga, kolegica, u ovom slučaju nazvane djevica. I one su, dakle, dočekivale mladoženju. E sad, mladoženja je, veli, mogao doći ili ujutro ili navečer. Ako dolazi navečer, mladoženju bi se dočekalo pod bakljom, pod fenjerom. Ove djevice mudre, one su znale kako se mladoženja dočekuje. Dakle, one su ponijele u onoj svojoj uljanici, dakle, napunile je uljem, ali se osigurale i rezervom. Ove druge, lude ili nerazumne, one su samo u to ponijele i nisu rezervu ponijele. I što se dogodilo? Budući da onda nije bilo telefona ni mobitela kao danas, mladoženja je samo došao i čuo se glas, evo zaručnika, iziđite mu u susret. Ove jadne kojima se ulje potrošilo, one su morale ići dalje nabaviti, jer im ove nisu željele posuditi, a ove su ga lijepo dočekale. I onda što se događa? Kad mladoženja uđe u dvorište, odnosno u kuću, vrata se zatvaraju i nikom se više ne otvaraju, ni radi, ne znam, radi kakvog razloga. Tako da ove koji su se naknadno vratile pa su počele lupa da im se otvori, Isus odgovara onako strašno, dakle, zaista kaže vam, ne poznaje vas. Dakle, Isus je taj zaručnik, mi smo sve te, crkva je zaručnica, svako od nas je određena, da tako kažem, ta djevojka iz tog evanđelja, koja će Isusa Krista dočekat ili pripravno, budno, ili nepripravno, kao ove
lude djevice, kako su nazvane u evanđelju. A to za nas znači da uvijek treba imati vjere, nade i ljubavi u svome srcu kako bi se Gospodina dočekalo, jer onaj tko nešto čeka, taj će zaista biti budan, a osobito ako čeka nekakvog važnog gosta, važnog prijatelja kojemu se jednostavno čovjek nada. A mi se svi nadamo, dakle, da ćemo se jednog dana susret s Bogom, i to je u biti naš najvažniji susret i kao vjernika, ali i kao općenito kao ljudi. Prije tog susreta s Bogom, oči u oči, licem u lice u njegovom vječnom kraljevstvu, nekako spominje se čistilište, tamo nam je svima, i često nas crkva potiče na molitvu za duše u čistilištu. Čistilište nam je svima nekako i najveća misterija, raju se svi nadamo, o paklu nerado slušamo, no što bi bilo čistilište i zašto moramo moliti za duše koje su ondje prije nego li prispiju u Božje kraljevstvo? Ovako, čistilište je dogma katoličke crkve, a to znači da svaki katolik je dužan u to vjerovati. O čemu se radi? Dakle, mi govorimo o tri različita postojanja nakon ovoga života. To su raj, pakao i čistilište. Dakle, dobro ste rekli, o raju rado pričamo, o paklu nerado pričamo, a ovo čistilište nas onako pomalo čak izbunjuje. Isus na jednom mjestu govori, kaže da se neki grijesi neće oprostiti ni na ovome, ni na onome svijetu. Aha, ako se neće oprostiti ni na ovom, ni na onom svijetu, ipak znači da postoje nekakvi grijesi, pod navodnicima rečeno, koji će se oprostiti na onome svijetu. Dakle, ima oproštenja na onome svijetu. E sad, dakle, tu dolazimo do čistilišta. Čistilište je ili mjesto ili stanje, to je još do kraja nije sasvim definirano, dakle, gdje odlaze duše koje za ovog smrtnog života nisu imale, da tako kažem, savršeno kajanje za svoje grijehe, nisu imale čistu ljubav, nego idu u to čistilište kako bi se pročistile, odnosno dali određenu zadovoljštinu za ono što nisu zadovoljili na ovome svijetu. Ajmo to reći ovako. Zamislimo da imamo jedan sudar automobila, nesreća. Jedna osoba kriva, a druga je oštećena. I ova oštećena kaže ovo što je kriva, dakle, ja tebi sve opraštam. Ali ti sad moraš nadoknaditi tu štetu. Eto, nekako bi s tim najjednostavnijim, najbanalnijim, plastičnim primjerom usporedio čistilište. Dakle, neke stvari moramo na ovome svijetu nadoknaditi, vratiti i tako dalje. Recimo, ako čovjek nešto počini, recimo, nekakvo kazneno djelo ili krađu nekakvu, dakle, on je to dužan vratiti. E sad, ako nije stigao, što bi se reklo, na ovome svijetu, a kaje se zato što je, dakle, to učinio, što je to ukrao ili napravio, dakle, zato postoji to takozvane između stanje, između raja i pakla, čistilište, s tim da nijedna duša koja je u čistilištu ne ostaje vječno u čistilištu, nego nakon svog čišćenja odlazi direkt u raj. Ona je na neki način spašena, samo velim, mora dati određenu zadovoljštinu za ono što nije učinila ili propustila učiniti za ovog smrtnog života. A mi molimo za njihove duše da to što prije prođe. Upravo tako. Najveća molitva koju mi možemo učiniti ili dati za dušu u čistilište je sveta misa. Postoje i druge molitve, dakle, postoje dobra djela, postovi, djela milosrđa i tako dalje, kako bi se pomogle da pređu iz tog stanja, dakle, u vječno blaženstvo, u vječnu domovinu koja je pripravljena svima nama. Što se tiče koliko to čistilište traje i kako to je sad već, dakle, opet jedna tema ili priča za sebe, znate, možda bi nam neko trebao više reći iz tog mjesta kako je tamo i kako to izgleda, jer mi ovdje ljudi, dakle, na temelju onoga što nam evanđelje kaže, ćemo nas crkva uči, mi samo govorimo na temelju toga. E sad, nekakve više sfere, to ćemo ostaviti pa kad budemo tamo, ili mislim, ako budemo to doživjeli, dao Bog da barem završimo u čistilištu, jer ima nekakva nada da ćemo otići, dakle, u raj, u vječno blaženstvo. Da, to je već dogmatika o kojoj se dalo bi raspravljati dugo. Župnik ste Marijanske župe u Višnjevcu, nedaleko Osijeka. Evo prigode da malo našim gledateljima predstavimo i pastoralni i duhovni život ove vaše župne zajednice. Koliko imate župljanja, ima li mladih i što čini zapravo okosnicu župnog pastorala? Župa rođenja Blažene Djevice Marije Višnjevac je zapadni dio grada Osijeka, dakle, prigradsko naselje, broji oko 4,5-5 tisuća vjernika
I ono što mogu reći unazad ovih godinu dana, malo više od kako sam tamo postavljen za župnika, jest to da je župa po sebi vrlo, vrlo zahtjevna, vrlo dinamična. Prvenstveno zbog samog broja vjernika. Župa je stara 50 godina, prije par godina se slavilo baš 50 godina od osnutka župe i to znači da ona već ima određenu svoju tradiciju, uhodanost. Uh-huh. Ono što je tipično i što mora biti u svakoj župi, to je taj takozvani redoviti pastoral, a to znači da moraju biti svete mise i da moraju biti, dakle, vjeronauci, dakle, župne kateheze. Uh-huh. A ovo ostalo, to je samo, ajmo to tako reći, proširivanje tog pastorala. Naravno da ne mogu sve župe imati jednaki oblik pastorala, što zbog mogućnosti, što zbog svoje veličine, što zbog određene tradicije. Recimo ono što je meni bilo jako zanimljivo, još uvijek mi je zanimljivo u Višnjevcu, jest da su puno posvećeni pjevanju. Dakle, tamo imate tri zbora. Veliki mešoviti zbor, zatim zbor mladih i dječji zbor. Stvarno broj jedan određeni broj ljudi, s tim da je to u prošlosti bilo još i više, ali znamo zbog situacije koja nas prati unazad desetak i više godina, dakle raseljavanja, odlaženja u bolji svijet ili negdje na zapad, to se osjeti i tamo. Pa znate, onda kad neko otiđe, da tako kažem, ne nađe si nekakvu zamjenu, evo ti ćeš mene zamijeniti, ja odlazim i tako dalje, nego jednostavno samo se otiđe i onda se ostane na onome kako već jest, a kažem, tamo sam godinu dana i malo me je čak na neki način i usporila ova korona. Zapravo nije usporila, koliko jednostavno onako zaustavila nas sve. Pa i ovaj ne samo župu Višnjevac, nego vidim i druge župe. E sad, dakle, što će biti poslije, ja ne znam. Uglavnom, mi trebamo nastaviti dalje sa barem s tim redovitim pastoralom, dakle svetim misama, ispovjedima, vjernaocima, koliko je to moguće i koliko nam prilike dozvoljavaju. A za sve ovo ostalo, ja se nadam da će biti vremena kad nam se pojave malo bolji ili ljepši uvjeti. Izostala je ove godine planirana proslava, velika proslava crkvenog goda na Malu Gospu, ali vjerujem da je to isto tradicija pa, od vas. Pa vidite, dakle, velika je tradicija što se tiče proslave Male Gospe u Višnjevcu. Naime, prije osnutka župe Višnjevac, tamo je postojala jedna kapelica, zavjetna kapelica pomoćnice kršćana. I tamo su ljudi dolazili, posebno su okupljali za Malu Gospu. I kako je rekao jedan svećenik, ta kapelica je kasnije izmolila tu župu, jer Višnjevac je bio u sastavu župe Retvala. I onda se odvojio. Što se tiče ove godine proslave za Malu Gospu, bilo mi je samo drago to što se malo i Bog pobrinio na svoj način. Bilo je lijepo vrijeme, tako da smo mogli mise imati na otvorenom. Osjetio se manji broj vjernika hodočasnika, ali ne bih rekao da je nešto posebno pretjerano, jer s obzirom, dakle, kako pamtim prošlu godinu da je bilo, mogu sam reći da je možda falila, ajmo tako reći, možda koja tisuća ljudi, inače tamo zna biti deseci tisuća ljudi, znaju kroz te dane doći u Višnjevac. Ne samo na sam Mali dan Gospe, nego i kroz Trojdnevnicu i tako dalje. Evo, kad ste došli tamo, dakle, na službu župnika, vjerujem da ste se obradovali, upravo ste to i rekli, da se tamo jako puno pjeva, a vi ste poznati kao vrsni glazbenik, odnosno poznavatelj crkvene glazbe, autor ste brojnih edicija liturgijske glazbe. Koliko je zapravo glazba važna za izgradnju duhovnog života, ali i za funkcioniranje crkve općenito, ako naglasimo i poruke svetoga Augustina da je zapravo glazba dvostruka molitva? Kao mladić, dakle, kao srednjoškolac, počeo sam se baviti, dakle, crkvenom glazbom još, dakle, u malome sjemeništu u Zagrebu. Tamo sam imao nekoliko profesorica koje su me onako privatno učile određenim stvarima, dakle, sviranje, harmonija i tako dalje. I naravno, to se s vremenom razvijalo. Onda sam došao u Bogoslovo sjemenište. Tu mi je puno značila i određena podrška majstra Ive Andrića. Pa sam tako uz njega, ajde, napravi ovo, pogledaj ovo, pa da vidi jel valja ovo, jel ne valja ono. I onda tu čovjek, ako to zavoli, jel vidiš da imaš nekakvu povratnu informaciju da to čim se baviš, da to vrijedi. Mm-hmm. Dakle, da nije to bez veze nešto. E sad, vi ste naveli ovu Augustinovu izjavu, tko pjeva dvostruko moli.
to ne znači da on više moli. On samo može moliti dvostruko, je li? Dakle, ali ovaj, ne mora značiti da više moli. U kršćanstvu je poznato više načina molitve. Je li? To može biti pjesma, kao jedna, ajmo to tako reći, govor duše. Može biti samo riječju, je li? A može biti određena, da tako kažem, meditacija, molitva u šutnji, koja također ima isto svoju veličinu, odnosno svoju težinu, važnost. Je li, pazite, dakle, ovaj, nismo mi samo da mi moramo Bogu sve reći, nego ipak postoje malo i tišine, da i Bog nama nešto kaže, a u tišini ćemo najbolje Boga i čuti. Samo trebamo odvagnuti što je kada prekladnije. Upravo tako, upravo ništa tako. Ništa kome odgovara više. Da. Upravo tako. Uh-huh. Evo, vi ste, dakle, autor brojnih, dakle, pjesmalica, možemo ih tako nazvati, ili tako, koje se dan danas sviraju u crkvama Đakovačke, Osječke nadbiskupije. Da, pa te su pjesme nastale iz potrebe. Ovdje bih morao spomenuti bivšeg župnika koji je djelovao u Brodskom vinogorju, prečasnog Pavla Mađarevića, koji je tražio da mu napravim određene skladbe. Dakle, ja nisam tekstopisac, možda ima par pjesama da sam napisao tekst i glazbu. Uglavnom, ja sam već radio na postojećim tekstovima. I oni su nastali iz određene potrebe. A kad nešto nastane iz potrebe, to znači da to treba. I tako, evo, na taj način su se te pjesme, dakle, provukle, ušle su u određene liturgijske zajednice, u određene dijelove mise, dakle, sve prema potrebi. Dakle, kad koja pjesma treba. Naravno, nisam ja nekakav, što bi se reklo, Mozart, Bach, Haydn i tako dalje, to su oni. Ja sam samo to radio, dakle, kako što sam rekao, iz potrebe. Aha, dakle, falila je pjesma za ovo, ajde napravi za to. Falio je psalam za ovu svetkovinu, ajde napravi za to. Falilo mi je nešto za ovaj događaj, ajde napravi za to. I tako je to nastalo. Odlično, svaka čast. Rođeni ste Brođanin. Sjećamo se vaše mlade mise 2010. godine u vašoj rodnoj župi Svetog Nikole Tavelića na Elasu i mladomisničkog gesla Gospodine, za tebe živjet će srce moje. Evo, što je označilo prvo desetljeće vašeg svećeničkog poslanja? Puno se toga dogodi u 10 dana, kamoli u 10 godina. Dakle, moja prva služba je bila u Đakovu, u župi Dobroga Pastira, to je Đakovo sjever. Tamo sam bio 2 godine župni vikar, ili kako mi kažemo kapelan. Nakon toga odlazim za župnika u Tordicima, mjesto nadomak Vinkovaca. I evo sad godinu i par mjeseci sam imenom župnikom u župi Višnjevac. Što bi tu posebno izdvojio? Pa ne mogu reći da bi nešto posebno izdvojio, ali ono što je meni tu jako bitno, dakle, što mene ispunjava radošću, jest da vidim da moj svećenički poziv ima smisao. A to se najviše vidi u odnosu prema vjernicima, odnosno u susretu prema vjernicima. Mi sve mislimo kao da ljudi trebaju nešto drugo ili nekoga drugo, a u biti vidim, dakle, da su svi ljudi gladni Boga i da Boga zapravo trebaju. Ali događa se to da Boga traže na nekakvim drugim ili krivim mjestima, dok ne dođu na ono pravo. E sad, Bog djeluje preko nas svakoga, osobito preko svećenika, jeli? I tu vidim, dakle, svoje ispunjenje svoje svećeničke službe, kad mogu, dakle, koliko toliko pomoć onima kojima je potrebna ne samo ta materijalna pomoć, nego daleko još više duhovna pomoć. Evo, dakle, to je ono što me jedino veseli, a sad 10 godina, još će biti 10, dao Bog, tko zna što će se tu sve dogoditi, velim, dogodi se puno toga u 10 sati, u 10 dana, kamoli u 10 godina, i sad kad bi nešto morao posebno izdvojiti iz toga, malo mi je teško. Usudio bi se pretpostaviti da je možda ta duhovna pomoć nekako bila najpotrebnija u dijelu Vinkovačkog dekanata u vrijeme dok ste bili župnik u Tordincima, to je mjesto velikog stradanja Hrvata u Domovinskom ratu. Da, ta, tamo trebalo da ta župa pomoć. Je sačinjena od više sela koje su stradala, nažalost, za vrijeme rata, i te su rane tamo još na određen način vidljive, tim više jer za ta zlodjela, kako da ih već dakle, nazovem zločine, tamo to nitko nije odgovarao. I što ljudi mogu činiti drugo nego eto, Bogu se obraćati u svojim molitvama, da im da snage, da izdrže i da ne dođe do većeg zla. Evo. Vjerujem kad ste odlazili da im je bilo žao. Navikli, dugo ste bili tamo. Pa tamo sam bio 7 godina. Da.
Pa svako mi je žao, ali ja sam njima rekao, dakle, ne idem ja u smrti, jel? Da idete daleko, u susjedstvo. Da, idem u susjedstvo, dakle, ne idem ovaj, na nekakav drugi kontinent ili državu, tu sam, jel? Da. A ovaj nikakvo čudo, pazite, ljudi se naviknu, na puno stvari se naviknemo i onda kad vidimo da to više nema, onda tek vidimo dakle, koliko nam nešto fali ili ne fali. Povežemo se zapravo. Baš tako, povežemo se. A evo, nikako niste dolazili na službu u Brodski kraj, u vaš rodni Brodski kraj, do sada nikako niste bili. Inače, nije običaj. Aha. Nije običaj, ovo ne znači da nije pravilo, a uglavnom nije običaj. Dakle, da svećenik dolazi u mjesto, odakle on, iako ima takvih primjera, ima takvih slučajeva, možda je to čak i dobro, jer čovjek koji dolazi iz jednog kraja, on nosi u sebi sa sobom vrijednosti toga kraja i dobro da ih podijeli na nekom drugom kraju gdje nema takvih vrijednosti. I obratno. Jel? I obratno, da. I evo za kraj, da možda jedna poruka svim gledateljima. Polako nam se bliži kraj liturgijske, ali i kalendarske godine koja će ostati zapamćena evo, po globalnoj pandemiji koronavirusa. Imate li dakle neku ohrabrujuću poruku nade za sve naše gledatelje? Kako se evo prebroditi, kako prezimiti, bdjeti u svakodnevici sve svoje brige i strahove predajući Gospodinu koji ima doći u čas kada se i ne nadamo? Ljudi su po naravi idealisti. Dakle, teže nečem idealno. To je očito ona težnja u nama za izgubljenim rajem, za izgubljenom svetošću. Međutim, mi vidimo da koliko god nešto idealiziramo, da to zna čak otići i u drugu krajnost, otići u zlo. U ovoj situaciji, dakle, što se tiče koronavirusa, dakle, ne bih želio tu biti nekakav pretjerani idealist, ali ne bi želio biti ni nekakav zloguki prorok. U smislu, najbolje možda biti realist. Jer ako idemo previše u optimizam ili ako idemo previše u pesimizam, onda to baš i nije dobro. Nego najbolje biti realist. Zašto? Pa zbog toga što, ako gledamo ovu nastalu situaciju, čini mi se da zlo nikad ne ide samo. Ono uvijek sa sobom vuče određena zla, veća ili manja, nije ni bitno, ali uglavnom nikad ne ide samo. Tako i ova nesretna korona, ona će 100% ostaviti određene posljedice. Vidimo da će ostaviti posljedice na gospodarstvo, dakle na ekonomiju. A znamo kako je to jedan duhovni mislilac napisao lijepo, da je kriza u džepu obično povezana sa krizom u glavi. I onda to ide dalje. Psiha, strada. Baš tako. Jedino ovdje što bi ovako volio uzeti kao svijetlu točku je to da se mi ljudi, osobito mi vjernici, u takvim trenucima trebamo vratiti Bogu dok se još kome imamo vratiti. Evo, to bi unio kao ovako jedan kao svjetlu točku. Dakle, vratiti se Bogu dok se još imamo kome vratiti, jer vidimo kako smo zapravo nemoćni, slabi pred tim sićušnim, malim, nevidljivim virusom, a što on čini ne samo u našim životinama, nego u cijelome svijetu. Dakle, Bogu se vratiti. I biti budni u njegovom ponovnom iščekivanju ponovnog dolaska. Da, da, biti u svakom slučaju, što se kaže, biti budan čak i kad spavaš. Hvala lijepa što ste nam donijeli radosnu vijest. Hvala i vama. Biće, vjerujem, još prilike. Da, obodave. Pozdravite sve u Župi Višnjevca. Hoću. Poštovani gledatelji, velečasni Dejan Bubalo, župnik župe rođenja Blažene Djevice Marije u Višnjevcu na domak Osijeka. Evo, donio nam je radosnu vijest ove 32. nedjelje kroz godinu, koja neka vas prati i sljedeći tjedan. Svakako mi se vidimo i naredne nedjelje u istom terminu u programu Slavonsko-brodske televizije. Do tada, svako vam dobro i doviđenja.